Na pokusnom polju veleučilišta u Križevcima tvrtka Agrokemax održala je Selektis, dan polja pšenice i ječma, te predstavila rezultate svog inovativnog programa selekcije. Znači ono što je specifično kod ovog brenda Selektis, ono kaj smo napravili prije 3 godine, da smo pokrenuli taj brend i malo izašli iz tih okvira onoga što je uvijek bilo prepoznatljivo kod nas kao Agrokemax, to je da smo bili firma za distribuciju zaštite bilja. Znači, Selektis je pokrenut kao jedna vrsta inicijative, jednog projekta koji predstavlja jednu temeljitu stručnu selekciju najbolje svjetske genetike i hibrida i sorti koje mi možemo pronaći na svjetskom i europskom tržištu i možemo ponuditi hrvatskim proizvođačima u našoj poljoprivredi. Za razliku od cjelokupne konkurencije na tržištu, mi smo u izbor selekcije u sorti uključili i naše proizvođače, kolege agronome i distributere. Na taj način smo izabrali ove 3 sorte, Monviso, Bazaltik i Pinokio, koje ove godine imamo u umnoženjima u sjemenskoj proizvodnji. S tim da smo ih ove godine u ove pokuse još jedanput stavili na jedan taj takozvani test, gdje su sve sorte su šifrirane, zato što želimo da vidimo kako će ih proizvođači koji će proći kroz ova polja ocijeniti, kako oni doživljavaju kad vide u polju ovu pšenicu, kako će ih ocijeniti, i drugi faktor koji će biti gdje ćemo ih testirati, kako će biti u konačnim prinosima, koliko će zapravo biti dati kila u polju. Došli smo danas na dane polja u Križevce. Mene je konkretno zanimala pšenica jer se s njom bavim. Ovdje smo vidjeli puno vrsta pšenice u dobroj kondiciji i sve odrađeno vrhunski, normalno. A kad uđe kombajn onda će se vidjeti konkretno prinosi, međutim sve obećava osim cijene. Otkupna cijena pšenice glavna je boljka domaćih ratara, ali oni mogu mirno spavati kada je riječ o selekciji najboljih non-GMO sortnih materijala, ne samo prema laboratorijskim parametrima, nego i na osnovu opažanja ratara koji su obišli i ocijenili sva polja. Pokazalo se da se sustavan, znanstveno utemeljen pristup oplemenjivanju i komercijalizaciji sjemena isplati i za proizvođače i za tvrtku Agrokemax, koja se promaknula u full liner kompaniju koja nudi sve, od sjemena, zaštite bilja do specijaliziranih gnojiva.